iz Senkovca, dakle to je društvo Naša djeca, dječji kutak, kutak Veseli sat iz Senkovca. Molim jedan pljesak za njih, bit će i vama toplije ako budete navijali i ako ih budete bodrili. Prije svega, još jednom ću zahvaliti svima vama koji ste došli. Zahvalit ću profesoru Dariju Vrbasli koji je uredio ovako lijepo ovu pozornicu i koji je donio evo tračak adventa ovdje u Slatinu. Mislim da je jako lijepo. Tamo su nam 4 stola koja su također ukrašena. Radili su ih učenici Industrijsko-obrtničke škole iz Slatine. Molim jedan pljesak i za njih. Materijalni zadrugari. Zadruga iz srednje škole Marka Marulića Slatina, zatim zalatnuk iz osnovne škole Eugena Kumičića, ovdje je i Sukret, tako da ja vas molim da kupite nešto na štandu, to su sve domaći proizvodi, to su sve naše... Nanita Rea, cuenta sea.